Dugo očekivana izložba nosi naziv Dva pogleda unatrag, a zbog širokog opusa umjetnika postav izložbe bio je iznimno zahtjevan posao. Naravno, prvo je trebalo skupiti materijal, onda u tom materijalu izabrati recimo određene vrhunce koji je bolje pokazati na izložbi, iako ima jako puno materijala koji možda ne bi ni išao, ne može ući na izložbu. A kako su mi ova ideja sa 7 slika na neki način sazrijevala prikupljanjem materijala, odlučio sam se za tu varijantu. Izložba na određeni način predstavlja i vizualne identitete tema koje su bitne umjetniku, istaknuo je vršitelj dužnosti ravnatelja Umjetničke galerije Dubrovnik. Ova retrospektivna izložba donosi čitav niz njegovih tema, dakle selekciju kroz više od 6 desetljeća njegovog ukupnog rada i po prvi put pokazuje njegov grafički opus. Dubrovčani znaju, u svom vizualnom registru imaju simbole kao što je Atlas, koji je najveća turistička agencija, ili Ljetne igre, ili Galeriju Sebastian, a to su sve amblemi koje je napravio upravo Tomo Gusić. Izložba ostaje otvorena do 10. ožujka 2019.